gospodin Miličić. Možemo li čuti kakva je situacija u momčadi, tko može, tko ne može? Ono standardno vidimo da se Juranović vratio treninzima, imate sada i Palaversu. Slatke brige ili? Da, slatke brige, moglo bi se tako reći. Juranović se priključio ovaj tjedan momčanskom treningu, to je bio cilj da ovaj tjedan krene, međutim neće biti još ovu utakmicu u kadru. Pokušat ćemo kroz sljedeći tjedan, možda i kombinacijom, još se dogovaramo, ali vjerojatno kombinacijom sa B timom koji ima prijateljsku utakmicu u srijedu, možda da mu damo koju minutažu, čisto da se uvede u utakmica ipak utakmica, nešto sasvim drugo od treninga, tako da se svi veselimo povratku svih ozlijeđenih igrača, pomalo se svi vraćaju, tako da i to daje jedan dodatno raspoloženje na treningu. Gospodin Kuzmanić. Ma ne znam, niste odgovorili za sve ove ozlijeđene, tko može, tko ne može. Da, znači u kadru neće biti Stanko Jurić, nekako blago istegnuće prepone, očekujemo da će kroz sljedeći tjedan vjerojatno biti normalno u kadru za trening i za sljedeću utakmicu. Juranović, kao što smo rekli, Josip Bašić također je na povratku, vjerojatno bi trebao sljedećeg tjedna biti također s momčadi konačno na treningu. Ivanovski sa svojim problemima sa aduktorom i Beširović koji je u procesu rehabilitacije, što i znate svi. Kolega je pitao i za Palaversu, on sad na neki način vraća se u Hajduk i u nekom novom kontekstu igra. Jeste li neki razgovor s njim imali posebni ili dijelovi? Da. On se nije ni otišao iz Hajduka. Pa pričamo onako okvirno, pričamo malo nekakve njegovi doživlje i što je bilo tamo. Međutim, Ante je jedan krasan momak i stvarno mislim da na njega ovo sigurno neće nešto utjecati, čak u nekoj priči imamo još današnji cijeli dan i za nekakve razgovore, ne samo s njim, nego i sa i drugim mladim igračima. Pošto sutra nas, kažem, jedna utakmica, nekako stvara se atmosfera posebna zbog navijača i povratka, tako da mislim da s mladim igračima možda treba malo popričati prije toga da ne bi možda izgorili. No? Tako da mislim da na Ante to neće utjecati, ali pričat ćemo mi još kroz današnji dan cijeli. Još jedno pitanje, šta je sa statusom Žradija? On nije konkurirao prošlu utakmicu, malo kasnije se priključio pripremama, gdje njega vidite? Hvala. Pa njega vidim kao što je rekao gospodin prije vas, da je u kadru, u jednoj dobroj konkurenciji, malo je propustio nekakav dio priprema i sad naravno on se to pokušava hvatati sve što je bilo i naravno da će kroz sljedeće utakmice biti u kadru i na njemu i na treninzima da se nametne i da pomogne našoj momčadi. Gospodin Alfirević. Pozdravljam sve, ma oteli su i meni neka pitanja koja sam htio pitati, pa zapravo ostalo još samo jedno. Vi najviše vodite računa o svojoj igri, međutim mene malo brine Lokomotiva. Hoćete li se barem mrvicu podrediti jer su oni vrlo specifični i u kontranapadu su znali iznenaditi Hajduka. Vi niste tada bili u Krančevićevoj, ali ta 2-0 pobjeda Lokomotive je na neki način dosta znakovita, ja bih rekao, po golovima kakve je Hajduk primio. Pa slažem se s vama, naravno da se mi bavimo svojom igrom, naravno da utakmica u Osijeku je završila kako je završila, svima je drago zbog toga i svi smo zadovoljni, ali ne euforični. Imali smo i mi svojih problema i kroz utakmicu u Osijeku sa možda nekakvim stvarima koje nas čekaju i protiv Lokomotive, pardon. Tako da su pripreme u principu opet se plus minus bavimo sobom, pogotovo prevencijskom obranom da nas kontre ne toliko ne iznenade, s tim smo imali problema i u Osijeku, kao što se sjećate, Boban dva puta i tako dalje. Tako da slažem se s vama, ali kažem, biti je u principu i ovog tjedna i bit će i dalje, poštivajući svakog protivnika i njegove vrline s kojima razgovaramo sa igračom i pokušavamo ih pogotovo individualno pripremati. Tako da znamo otprilike šta nas čeka protiv Lokomotive, znamo njihove najjače strane, znamo njihove individualne kvalitete, koji su nosioci i na koji način pokušavaju da se nametnu i da postignu dobar rezultat, kao što su imali kroz polusezonu, i nadam se da ćemo biti spremni za Lokomotivu sutra. Gospodin Bilić. Već se nešto kazao u odgovoru kolegi vezano oko pripreme utakmice.
bit će neki vjerojatno 20,000, jel se bojite da igrači, dosta i mladih, ne izgode u ovakvoj situaciji, neki iz njih nisu ni igrali pred ovim brojem gledatelja? Ne, ne bojim se, apsolutno se ne bojim, vjerujem u igrače, kroz razgovor i kroz opće pripremu i način na koji smo mi opće ovaj tjedan radili, mi daje sigurnost da oni neće izgorjeti. Naravno je trening jedno, utakmica nešto drugo, ali mislim da to nama može biti, taj huk sa tribine nama može biti samo dodatna vrijednost. Ali baš to što ste rekli, huk sa tribine, da ih ne povuču, da krenu svi u napad, pa da se dogodi što je rekao Slaven Alfirević, popijemo neku kontru, nešto napravimo. Mislim da to neće biti problem. Evo pa, to sam htjela pitati. Hoće li biti možda kakve promjene u sastavu odnosno na Osijek? Tim više mislim recimo na ovu zadnju liniju. Ćete možda ipak prednost u odnosu na prošlu utakmicu umjesto Mikuliću dati Lopezu ili Vučuru? Imamo još jedan trening. Nekakve dvojbe, polu dvojbe, možda još nešto postoje. Ja bih još pustio današnji trening i kroz nekakve razgovore i kroz analizu koju imamo momčadsku da donesemo konačnu odluku. Tako koliko ste uspjeli izanalizirati Lokomotivu? Dajte recite još riječ dvije, oni su u jednoj dobroj fazi. Pa mislim Lokomotiva ima svoje specifičnosti. Mislim da im je glavna kvaliteta što nekakva dobra atmosfera i nekakva mirnoća kojom oni imaju privilegiju raditi. Mladi igrači koji njihovi ciljani, koji se dobro razvijaju, kao što su primjerice Ivan Ušec, Kastrati, jel, Uzuni, jel, to su igrači koji onako, za mladog igrača nije loše imati jednu onako mirnu sredinu gdje se može razvijati ili imati punu minutažu. Tako da mislim da je to njihova onako jedna onako najveća kvaliteta, onako biti u pozadini iza Dinama i onako razvijati se kao klub. Ne samo vi, nego i svaki trener kaže da je svaka utakmica važna i tri boda, ali ipak ove tri koje vam sada slijede će dosta toga odlučiti, barem što se tiče onog što vi volite reći ušuljavanja u Europu. Dakle, i Lokomotiva, i Rijeka, i Gorica. Ja opet ne bih prebacivao i ne bih radio nikakve one povijesne utakmice, rekao sam od prvog dana kad sam došao, to ćemo pokušati napraviti. Mislim da smo dobro krenuli. 17 kola je pred nama, znači ako završi Lokomotiva bit će opet 16. Tako da bavimo se samo sa sobom. Mislimo da je to jedini najbolji način. Zato se opterećivati kako je, ko s kim igra i tako dalje, mislim da je ovo najbolji način ovako kao što smo mi krenuli. E sad, moramo biti svjesni da smo mi ipak i težimo biti mlada ekipa, težimo pomlađivanju. Ne bih opet, kažem, to potencirao jer ima igrači koji se ovdje smatraju kao da su stari, a u biti uopće nisu stari, taman su u jednom svom najboljem procesu razvijanja, kao što su i Hamza još, i Žairo i tako dalje, pa i Lopez i tako dalje. Tako da jednostavno imamo svoj put, duboko vjerujemo u njega. I jedan dobar rezultat ili jedan loš ili tri dobra ili tri loša neće nas pošemeriti u našem planu, a to je dugoročan cilj, a to je da konačno se Hajduk složi na onaj način kako bi ovdje svi željeli, a mi to dobro svi znamo u ovoj prostoriji. Jel? Može li Hajduk sutra do tri boda? Naravno da može. Znači, mi smo uvjereni to da može, ali smo uvjereni da će biti utakmica zahtjevna i molio bi sve i navijače ovdje da budu strpljivi s nama, utakmica će biti zahtjevna, može otići u jedan smjer i drugi smjer, na taj način pokušavamo i komunicirati kroz slačionicu da nas niti jedan gol koji zabijemo ne uzvisi, a niti jedan gol koji primimo da nas pošemiri. Mislim da se utakmica igra 90 minuta, da će biti potreba da u 10 minuta budemo fokusirani, koncentrirani i da će onda nakon toga doći dobar i pozitivan rezultat. Gospođica Miletić. Prošla su zapravo 2,5 mjeseca od kad ste preuzeli klupu Hajduka, ali ovo će sutra biti zapravo i debi za vas pred splitskom publikom. Postoji li možda nekakvo dodatno opterećenje zbog toga i pritisak? Ne, znači baš često me pitaju za to sad ovih par dana, mislim da ne. Ja sam ipak ovdje 2,5 godine i stvarno sam svjedok bio i gledao utakmice i tako dalje, tako da mislim da ovo je samo, kao što sam rekao,
jedan dodatan motiv za cijeli stručni stožer da i mi damo sve od sebe i da pokušavamo biti fokusirani na utakmicu i da donosimo dobre odluke i na utakmici. Ali svjesni ste da bi pobjeda sutra promijenila atmosferu zapravo za 180? Pa prvo ne završi utakmica, ali naravno da to može biti samo jedan dodatan poticaj, ali mislim da u Splitu uvijek treba paziti na te stvari, da uvijek treba biti onako u sredini što se kaže i ono, u pobjedi se ne uzvisi, u porazu se ne ponizi. Tako da mislim da je to naš put i kako bi željeli i razvijati mlade igrače, znači i cijelu momčad, da budu fokusirani na zahtjeve i da pokušavaju da jednostavno budu u utakmici i da jednostavno podrška sa tribine je ok i ona nam dobro dođe, ali oni moraju biti u utakmici i moraju znati šta se događa i adaptirati se na stvari koje se događaju na terenu. Prijelazni rok traje do 15. Nekakve glavne mete bile su napadač i stoper, ni jedno ni drugo za sad nije realizirano. Postoje li možda nekakve naznake da bi se nešto moglo dogoditi po tom pitanju u preostalih par dana? Pa u razgovoru sa sportskim direktorom postoje još eventualno za stopera, ali to kažem nije u mojoj domeni, još je tjedan dana da li će se to realizirati. Hvala. Posljednje pitanje, gospodin Antonijević. Ma, nekoliko pitanja je postavljeno oko pritiska momčadi, pritiska vama zbog navijača. Niko nije spomenuo pritisak gostujućoj momčadi. Prva utakmica protiv Lokomotive je protekla u čudnoj atmosferi. Torcida nije navijala zbog događaja na povratku iz Bugarske, pa me zanima šta očekujete od publike u ipak jednoj slavljeničkoj utakmici i kako očekujete da će se oni snaći u svemu tome. Mislim, na goste, koji su isto mladi. Da, dobro pitanje. Znači, isto smatram da to može biti nama samo dodatni plus. Na tome, uvijek razmišljamo samo o sebi. Mislim da je Poljud ipak teren di smo mi, kada smo razgovarali kroz B team, kada smo završili ovu polusezonu i kada smo napravili neku svoju analizu, govorimo o B teamu, mi smo ove godine igrali 13 kola, od toga 9 vani i 4 smo igrali kući, sve smo pobijedili. Jedan glavni cilj u B team i mlade ekipi je bilo da počnemo graditi nekakvu, da je Poljud ipak jedna, ajmo reći pod navodnicima, neosvojiva tvrđava. Jel? Tako da bih želio i da mi kroz ovaj dio, naravno da taj navijači budu upravo taj dodatni igrač i 12. igrač koji bi Poljud počeo jednostavno da nam daju graditi, da se Poljud gradi, da ovdje dođu ljudi i da već ono što se kažu na Svetom Roku već ajmo reći da su izgubili bodove. To naravno nije lako, znam da je to nekako lako to reći, slatko rječivo je, ali trudit ćemo se da to počnemo polako graditi.